Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti sa svjetskog nogometnog prvenstva za 27. lipanj 2026. Savičević o formi BiH i Hrvatske na SP-u, malo su u padu. Dejan Savičević komentirao je trenutnu formu nogometnih reprezentacija Bosne i Hercegovine te Hrvatske na svjetskom prvenstvu. Izjavio je da obje momčadi pokazuju blagi pad u igri. Hrvatska nogometna reprezentacija igra ključnu utakmicu protiv Gane za plasman u osminu finala svjetskog prvenstva. Hrvatska nogometna reprezentacija danas igra posljednju utakmicu u skupini svjetskog prvenstva protiv Gane u Filadelfiji. Utakmica počinje u 23 sata po lokalnom vremenu. Gana je već osigurala prolazak u 16. finala, dok je Hrvatskoj potreban pozitivan rezultat kako bi izbjegla ispadanje. Hrvatska trenutno zauzima 3. mjesto u skupini s 3 boda, bodom manje od Engleske i Gane. Plasman u daljnji krug natjecanja osigurat će 2 najbolje ekipe iz svake skupine te 8 najboljih trećeplasiranih. Prema najavama, Joško Gvardiol bi trebao igrati od prve minute. Kolinda Grabar-Kitarović u Filadelfiji, zvijezda druženja hrvatskih navijača. Bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović bila je glavna zvijezda okupljanja hrvatskih navijača u Filadelfiji. Nazočila je druženju uoči utakmice Hrvatske i Gane, pokazavši svoju dugogodišnju strast prema praćenju reprezentacije. Hrvatska večeras igra ključnu utakmicu za plasman u nokaut fazu svjetskog prvenstva protiv Gane. Hrvatska nogometna reprezentacija večeras u Filadelfiji igra odlučujuću utakmicu svjetskog prvenstva protiv Gane. Pobjeda bi vatrenima osigurala najmanje 2. mjesto u skupini i direktan plasman u osminu finala bez potrebe za kalkulacijama s drugim rezultatima. Remi bi također trebao biti dovoljan za prolazak kao jedna od najboljih trećeplasiranih reprezentacija, s obzirom na dosadašnji tijek natjecanja. Izbornik Zlatko Dalić naglasio je potrebu za boljom igrom, koncentracijom u obrani i bržim protokom lopte u odnosu na prethodne utakmice. Gana je već osigurala prolazak te je opasna u tranziciji i nije primila gol. Ivan Perišić, glad je još tu, moramo igrati bolje protiv Gane. Ivan Perišić izjavio je uoči utakmice s Ganom da je glad za uspjehom i dalje prisutna u reprezentaciji. Naglasio je potrebu za boljom igrom u odnosu na prethodne 2 utakmice te istaknuo važnost pripreme i fokusa na vlastitu igru. Perišić je također komentirao doprinos mladih igrača i dugovječnost starijih članova momčadi. Pregled izbornika vatrenih na svjetskim prvenstvima. Članak se osvrće na trenere koji su vodili hrvatsku nogometnu reprezentaciju na svjetskim prvenstvima. Postavlja se pitanje o učinku i budućnosti izbornika Zlatka Dalića nakon gotovo 10 godina vođenja reprezentacije. Rezultati SP-a zakomplicirali situaciju Hrvatskoj pred utakmicu s Ganom. Noćni rezultati na svjetskom prvenstvu u skupinama G, H i utjecali su na poziciju Hrvatske uoči dvoboja s Ganom. Francuska, Španjolska i Belgija potvrdile su očekivane pobjede, dok je Senegal uvjerljivim trijumfom značajno popravio gol razliku. Remi Egipta i Irana te pobjeda Zelenortske republike također su promijenili poredak trećeplasiranih reprezentacija. Za Hrvatsku je najpovoljnija opcija pobjeda protiv Gane koja bi osigurala plasman u osminu finala, dok bi i remi bio dovoljan za potencijalni prolazak kao trećeplasirana momčad. Poraz bi značio ovisnost o drugim rezultatima. Hrvatska nogometna reprezentacija ovisi o rezultatu protiv Gane za prolazak na svjetskom prvenstvu. Hrvatska nogometna reprezentacija u subotu navečer igra ključnu utakmicu protiv Gane na svjetskom prvenstvu u Filadelfiji. Nakon što su završene utakmice u skupini H, gdje je Španjolska pobijedila Urugvaj s 1:0, a Zelenortski otoci i Saudijska Arabija odigrali neodlučeno 0:0, postalo je jasno da će 4 boda biti dovoljna za plasman u nokaut fazu kao jedna od najboljih trećeplasiranih momčadi. Gana je već osigurala prolazak u drugi krug, dok Hrvatskoj pobjeda protiv Gane jamči siguran plasman. Reprezentacija Gane igraće rasterećenije jer im prolazak više nije upitan, ali i dalje mogu igrati za bolju poziciju u skupini. Američka legenda Tim Howard, Bosni je bolje da ne sjedaju u avion. Uoči utakmice 16. finala svjetskog prvenstva, američka nogometna legenda Tim Howard poslao je motivacijsku poruku svojim su igračima.
Pozvao ih je na hrabrost i uputio prijetnju protivniku iz Bosne. Zelenorski otoci ispisali povijest plasmanom u osminu finala svjetskog prvenstva. Nogometna reprezentacija Zelenorskih otoka ostvarila je povijesni uspjeh plasmanom u nokaut fazu svjetskog prvenstva 2026. godine. Ova otočna država, s populacijom od oko pola milijuna stanovnika, postala je najmanja nacija koja je ikada stigla do ove faze natjecanja. Zelenorski otoci su se plasirali kao drugoplasirana momčad skupine H, nakon što su u posljednjoj utakmici odigrali neodlučeno 0:0 protiv Saudijske Arabije. Time su sakupili 3 boda, ostvarivši 3 remija u skupini, bez jedne pobjede ili poraza. U osmini finala ih očekuje susret s aktualnim svjetskim prvakom Argentinom. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.